Veliki pozdrav dragi moji co-kreatori. Evo jedan video o ljubavi prema sebi. Evo jedan video koji vam stvarno može promijeniti život ako shvatite da sve kreće od vas i da sve kreće od onoga kako vi mislite o sebi. Ljudi često krenu sa kreiranjem vlastitog života, sa privlačenjem obilja, sa privlačenjem ljubavi, sa privlačenjem zdravlja, ali da li ste prije toga odradili one metode, odnosno postavili sebi pitanja da li ja vjerujem da sam ja vrijedan toga? Jako puno ljudi nije svjesno uopće tko je. Jako puno ljudi ne shvaća koliko su vrijedni, ne shvaća koliko trebaju sebe voljeti, koliko su predivna bića, koliko su divne duše, zašto nisu toga svjesni, zato što im je netko promijenio uvjerenje. Netko vas je uvjerio da ste manji od onoga što zaista jeste. Netko vas je uvjerio da ne zaslužujete ljubav. Netko vas je uvjerio da ne zaslužujete obilje. Netko vas je uvjerio da ste rođeni u grijehu. Netko vas je uvjerio da jednostavno vam ne pripada sve ono što vam pripada. Radom na sebi je važno da dođete do spoznaje tko ste vi zaista. Je li vjerujete u Boga? Je li vjerujete da ste dio Boga? Je li vjerujete da ste Božja djeca? Je li vjerujete da ste duše? Je li vjerujete koliko ste voljeni? Ako ne vjerujete, zapitajte se tko vas je uvjerio u suprotno. Djeca kad se rode i vi kad ste se rodili, znali ste tko ste. Znali ste tko ste. Znali ste što vam pripada. Znali ste kad bi vam roditelj rekao, ali ja tebe volim, vi biste čuli tu jednu posve drugu vibraciju te energije. Pričali su vam o ljubavi sa nekakvim drskim tonom, sa nekakvim ljutim tonom. Od malena su vam govorili nisi dobar ili nisi dobra. Od malena su vam govorili moraš slušati, moraš se prilagođavati. Od malena su vas uvjerili da morate prvo nešto napraviti ili nešto postati da bi bili vrijedni. I ti drugi su vas uvjerili da niste dovoljno dobri. Znate kad shvatite koliko ljudi ne vole sebe, kada sebe kritiziraju, ljudima je lakše nabrojati svoje mane nego svoje vrline. To je tužno. Ajde, sad ćete, možete vidjeti što o sebi mislite. Napišite svoje mane i napišite svoje vrline. Čega ima više? Je li vam lakše reći zašto bi vas netko volio ili zašto vas netko ne bi volio? Tako da prije nego počnete privlačiti sve što želite u svoj život, zapitajte se da li istinski vjerujete da ste toga vrijedni. Ako vam nije razvijana samosvijest ljudi, samosvijest je spoznaja o tome tko ste vi. Imati razvijenu samosvijest znači znati da vrijedite samim postojanjem. Pa jer vi svi vjerujemo u Boga. Je li mislite da Bog griješi? Je li mislite da je On greškom vas stvorio? Pa vi imate svoju svrhu. No sad sam se naježila. Sad sam se naježila kad ovo govorim, jer zaista rezonira očigledno s mojom dušom ovo što pričam. Vi imate svoju svrhu. Vaše mjesto postoji na ovom svijetu. Da nemate smisao, ne bi postojali. Samo istražite koja je vaša svrha. Čiji život trebate dotaknuti? Kome ste došli život uljepšati? Imate svoju svrhu i ne kritizirajte se. Pogotovo kad krenete sa nekakvim radom na sebi, onda recimo zadate neki cilj, onda taj dan nešto ne odradite i onda se kritizirate. To su ti programi. Prihvatite se, recite,
To znači biti svjestan. Recite sebi, dobro, nisam danas to napravio iz nekog razloga, nema veze, napravit ću sutra. Ma ako i ne napravim sutra, to sam opet ja. Ljudi, sav rad kreće sa prihvaćanjem sebe. Zašto nisam ovo je isto kritiziranje sebe. Trebao sam ovako je isto kritiziranje sebe. Zavolite sebe. Znate kako gledate na život? Kao da stanete ispred ogledala. I kad sebi u ogledalu kažete volim te, volim te. Što vidite s druge strane? Volim te. Kad u ogledalu kažete sebi ti si niko i ništa. Što vidite s druge strane? Ti si niko i ništa. Život vam odgovara onako kako vi gledate. Sve vam kreće od ljubavi prema sebi. Ljudi su se iscjeljivali ljubavlju prema sebi. A kad ljudi dobiju neku dijagnozu, nemojte se gristi kako sam se do ovoga doveo, gdje sam griješio. Često mi pišete gdje sam pogriješila, zato vam snimam ovaj video. Vi ne griješite, greške ne postoje, to vas je neko uvjerio. To je proces rasta, to je rad na sebi. Dozvolite sebi da vam se ne da. Danas mi se to ne da. Ljudi kad zavole sebe dolazi do iscjeljivanja. Imate predivnu Anitu Morđani, ženu koja se izliječila, bila je u zadnjem stadiju, doslovno je već umirala od karcinoma, vjerujem. I pročitajte njene knjige, imate prepun YouTube te predivne žene koja vam ovo sve objašnjava iz prve ruke. Ljubav prema sebi me izliječila. Kad sam shvatila što sve zamjeram sebi, zato sam se i razbolila, što sam sve zamjerala sebi, što sam htjela biti neko drugi od onoga tko zaista jesam. Transformacija počinje prihvaćanjem. Prihvaćanjem. Tu sam gdje jesam. Sve me ovo dovelo do ovog trenutka. Sve te greške koje ja smatram da sam napravila, danas su me učinile ovom osobom koja jesam. Bila sam najbolji roditelj što sam mogla biti ili bio što sam mogao biti. Bio sam najbolji muž što sam mogao biti ili žena što sam mogla biti. Ne krivite sebe, krivnja ima nisku vibraciju. Oprostite sebi jer ima nešto fascinantno. Još jedan nivo iznad. Nemate ništa sebi za oprostiti. Kad to shvatite. Ali krenite s opraštanjem. Ako krenite iz početka, uvijek trebate proći prvih 5 stepenica da bi na 6. shvatili nešto. Ne možete odmah na 6. To je proces rasta. Djeca kreću od prvog razreda. Uče prvo hodati da bi mogli trčati, da bi mogao sprint, da bi mogao skakati u vis, da bi mogli ne znam što raditi. Krenite od početka. Krenite možda sa oprostom sebi, prihvaćanjem sebe, pa ćete doći na nivo da shvatite da zapravo nemate sebi što oprostiti. Da ste vi uvijek najbolja verzija sebe. Trudite se, dajete svoj maksimum. Zavolite sebe. Zavolite sebe. Vrijedni ste. Vrijedni ste. A kad zavolite sebe, onda će se promijeniti vaš kompletan pogled prema ljudima. Samo oni koji istinski vole sebe mogu voljeti druge ljude. Jer kako ćete voljeti drugoga kad ne znate voljeti sebe? Dobro, eto, htjela sam ovaj video podijeliti s vama da shvatite da je prihvaćanje sebe najvažniji korak. Shvaćanje da ste vrijedni. Da ste vrijedni. Radite privlačenje novca, ne vjerujete da ste ga vrijedni. Radite privlačenje ljubavi, ne vjerujete da ste vrijedni ljubavi i zato još nemate manifestacije. Prvo osvijestite koliko ste vrijedni. Kako? Opet isti odgovor kao u 200 videa, meditacijom. Ostanite u tišini malo sami sa sobom pa ćete čuti tko ste zaista. Spoznat ćete tko ste zaista, da ste duše koje znaju, vi znate u dubini sebe tko ste. Slušajte ove riječi, da li ovaj video budi u vama emociju, da li vas ježi, da li rezonira, da li vam duša osjeća ove riječi kao istinu.
Vaša duša zna tko je, došla je po iskustvo onoga tko je. Došli ste se prisjetiti tko ste. Vrijeme je da se prisjetite. Eto, od srca vam želim da se volite onako kako vas Bog voli i onako kako vas vaša duša voli. Bok.